Ono što ja mogu obećati jeste da će saobraćajnice biti u najboljem mogućem stanju, da formula može izraziti sav svoj potencijal. Sa ovim događajem ćemo stvarno pozicionirati Sarajevo tamo gdje pripada, to je centar svijeta i na to sam stvarno ponosan. Mislim da Sarajevo zaslužuje ovakvu promociju, biti među 9 gradova u svijetu, a Red Bull naravno putem svojih kanala komunikacije mislim da će čitav svijet vidjeti u pozitivnom smislu Sarajevo, što je u stvari naš cilj.